Čini se kako je Dacia 2013. godinu iskoristila za obnavljanje svojih modela. Naime, u prvoj polovini godine predstavljani su modeli Logan i Sandero druge generacije, dok je kraj ove godine namijenjen za osvježeni Duster. Prije 3 godine, kada je premijerno predstavljen, Duster je podijelio automobilsku javnost. No skeptici nisu bili u pravu, jer su Nissanovo podvoze sa Renaultovim agregatima i Dacinom cijenom Dusteru donijeli više nego dobar uspjeh. Redizajnirana verzija predstavljena je u Frankfurtu, a do kraja godine pojavit će se i na našem tržištu. Možda su mnogi ipak očekivali da će rumunski proizvođač automobila uraditi radikalnu rekonstrukciju dizajna spoljašnjosti, međutim, to se ipak nije dogodilo, jer je Dacia odlučila da zadrži svoj prepoznatljivi stil za ovaj SUV model. Iz ove kompanije ističu kako su se za ovaj korak odlučili jer su ipak željeli da zadrže svoj prepoznatljivi izgled ovog SUV modela sa pogonom na sva 4 točka. Tu je nova maska hladnjaka, uz nju su promijenjene i svjetlosne sekcije, koje sada izgledaju mnogo atraktivnije. Pored toga, ovaj model za 2014. godinu opremljen je atraktivnim LED dnevnim svjetlima. Što se promjena na zadnjem dijelu tiče, one su skoro pa i neprimjetne. Jedino što je Dacia promijenila jeste drugačiji izgled stop svjetala. Kada je u pitanju unutrašnjost Dustera, ona je redizajnirana u stilu modela Logan i Sandero. Tu je sistem za elektronsku stabilnost te 4 vazdušna jastuka. U najbogatijem paketu opreme dostupan je i Media Nav multimedijalni sistem sa Bluetooth konekcijom i navigacionim sistemom. Komande elektropodizača prozora više se ne nalaze na centralnoj konzoli, kao kod modela Sandero, što je svakako obradovalo mnoge. Ona se sada nalaze na naslonima za ruke na vratima, što je mnogo praktičnije i jednostavnije, a to je bilo i za očekivati jer je to trenutno slučaj na većini savremenih automobila. Promjene su obuhvatile i motore. Po prvi put u pogonsku paletu uključen je novi četvorocilindarski 1,2 litarski turbo punjeni benzinac sa 125 konjskih snaga. On je kao takav povezan sa šestostepenim manuelnim mjenjačem. Prema fabričkim podacima, prosječna potrošnja modela sa pogonom na prednje točkove iznosi 6,3 litra na 100 km. Do 100 km na sat Duster će sa ovim motorom stizati za 9,6 sekundi. Pored ovog novog benzinskog motora, Duster će zadržati svoju već dobro poznatu pogonsku gamu. Naime, tu su 1,6 litarski benzinac sa 105 konja, te 1,5 litarski DCI agregat sa 90 i 110 konjskih snaga. U opciji će svakako da budu varijante sa pogonom na prednje i na sva 4 točka.